Kad čuješ riječ zdravlje, evo, baš me zanima šta ti prvo padne na pamet. Da li je to teretana, da li je to pravilna prehrana, salata, suplementi. Jer šta ako ti kažem da ti fali zdravlje, iako se i pravilno hraniš, i ideš u teretanu, i brojiš korake. Jer zdravlje nije samo ono što se vidi izvana. Ni broj na vagi, ni slika u ogledalo. Zdravlje je upravo ono što se osjeti u tijelu i u glavi, a i tu duboko unutra. Službena definicija zdravlja, odnosno ona koju koristi Svjetska zdravstvena organizacija, je to da je zdravlje fizičko, mentalno i socijalno blagostanje. I realno to ima smisla zato što zdravlje nije samo odsutnost bolesti, nego stvarno pravo blagostanje i to u cijelom tvom biću. I ono što sam s vremenom shvatio, bar kroz svoje iskustvo, je da upravo taj socijalni dio zdravlja ostane zaboravljen. Međutim, tu ne mislim na to samo da li imaš društvo oko sebe, nego stvarno da li osjećaš onu istinsku povezanost i sa sobom, i sa drugima, i sa onim što ti daje smisao. I konkretno, zato o zdravlju razmišljam ko o spoju tijela, uma i duha. I ne, iako jesam religiozan, ne mislim tu na religiju. Tu mislim na onaj feeling kad na večer legneš u krevet. Da li ti je srce mirno, da li ti je glava prazna ili ti se misli jednostavno toliko brzo izmjenjuju da imaš osjećaj autoceste u glavi. Je li ti duša puna i da li se osjećaš stvarno ispunjeno? Čisto samo da ti dam svoj primjer gdje ne mogu reći da sam bio u top formi, ali i redovit trening, i uredna prehrana, kilaža baš onako kao što sam ih htio. A osjećaj praznina. Neka nervozna energija. Ko da stalno nešto fali. I onda mi je recimo sinulo da zdravlje stvarno nije samo u tijelu. Kad ti glava ne radi kako treba, tijelo ti je samo ukras. Jer kad nemaš mira, sve ti postane teret. I to je poanta ovog videa. Da zdravlje nije samo jedna stvar, nego cijeli sustav. I to sustav izgrađen na 3 stupa i ako samo jedan stup popusti, u biti cijela konstrukcija se urušava. Pa krenimo tako od onog očitog, od fizičkog zdravlja, bez kojeg ništa ne funkcionira. Ako se budiš s osjećajem umora, sve živo te boli, do 10 sati ti padne energija na nulu, teško je imati volje za bilo čim drugim. Ali opet to sad i ne znači da treba trenirati 6 puta tjedno. Ili uopće da treba trenirati. Ja treniram 3 puta tjedno, hodam svaki dan i upravo to mi je ono dovoljno da se osjetim kao čovjek. Prehrana ne kompliciram, bar ne previše. Fokusiram se na proteine, vlakna i što manje procesirane hrane. A čokolada i pizza dobrodošla. Jer zdravlje nije perfekcija, nego dosljednost. A san možda čak i najbitnija stavka, jer kad spavam 7 do 8 sati, sve nekako ide lakše. Kad spavam 4 ili 5 sati, znači sve me živcira. A sad onaj dio koji najčešće gurnemo pod tepih i kojeg je stvarno lako gurnuti pod tepih, a to je mentalno zdravlje. Ono što ti se vrti u glavi, u trenucima samoće, itekako utječe na zdravlje. Koliko puta je sve oko tebe ok, ali i dalje osjetiš nekakvu ili nervozu, ili razdražljivost, ili bezvoljnost. Nekad nestane apetita, a nekad ga ima previše. I onda hrana postane u biti sredstvo za potiskivanje stresa. Ili se jednostavno zatvoriš i nemaš ni volje, ni snage za bilo što drugo. Ono što sam naučio i možda čak i malo kasno, ali bolje ikad nego nikad, je to da mi treba i 5 minuta tišine dnevno, razgovor s nekim, jer jednostavno ne moram sve nositi sam i podsjećati se redovito da ne mora sve biti savršeno da bi bilo dovoljno dobro. Ako svaki dan bar jednom zastaneš na tren, čisto samo da provjeriš gdje ti je fokus, već unapređuješ svoju mentalnu higijenu. I treći dio koji je u definiciji definiran kao socijalni aspekt, međutim često je i bez pravog naziva, zato što neki ga nazivaju duhovnim zdravljem, neki ga nazivaju socijalnom povezanošću, a ja ću ga nazvat kao povezanost i smisao. Jer zdravlje nije samo ono što jedeš.
nego i razlog zašto baš to radiš tako kako radiš. Postoji li ti svaki dan nešto što ti ima smisla? Postoje li ljudi oko tebe koji ti svaki dan pune energiju ili je samo prazne, samo uzimaju od tebe? Jer možeš imati i obitelj, i prijatelje, i posao, a svejedno se osjećati kao da te niko ne vidi. Osjećati se usamljeno. I to nije zdravlje. A pak opet s druge strane možeš imati samo jednu jedinu osobu koja te razumije i to ti može podići imunitet više nego, omega-3. I za mene zdravlje znači osjećaj povezanosti. I sa samim sobom, i sa ljudima koje volim, ali i s onim što radim. I to doslovce može biti bilo šta. Može biti šetnja u tišini, može biti poruka nekome tko ti nedostaje, volontiranje ili molitva ako ti odgovara. Jer stvarno nije važno što je. Važno je samo da nije ono puko mehaničko preživljavanje. Zamisli sad ovo. Prehrana ti je super, regulirana, top treninzi, redoviti, piješ vodu, međutim fali ti sna. I stres se gomila i svaki dan ti je isti. Ili pak nema razgovora. To nije zdravlje. To je samo održavanje sistema. Zdravlje je kad se probudiš s energijom. Kad znaš zašto nešto radiš. Kad imaš osjećaj da si na svom putu. Ne savršenom, ali stvarnom. I znaš šta ću ti reći? Možeš jest najčišće koliko god možeš. Trenirati. Ali ako ti puls skoči na 120 kad ti partner uđe u sobu, džabe ti probiotici. Osim ako je bez robe, onda je puls na 120 opravdan. Prema tome, zdravlje nije savršen plan, niti nekakva lista zadataka. To je ritam. Odluke koje ponavljaš. Ono što radiš kad nitko ne gleda. Zdravlje je osmijeh, zagrljaj, obrok koji pojedeš s guštom bez grižnje savjesti. I zato ti za kraj neću ni reći da nešto moraš napraviti, nego ću te samo pitati što danas možeš napraviti za svoje tijelo, za svoj i za svoj mir. Ako ti ovaj video kliknuo, klikni ti subscribe, lajkaj video, pomaže i kanalu, ali i YouTube algoritmu da usmjeri moj sadržaj dalje. Jer ovdje pričam o stvarnim stvarima, ne nudim nikakva čudesna rješenja, nego samo ono što mislim da ti stvarno može pomoći. I slobodno piši u komentarima što je za tebe zdravlje, jer baš možda tvoja definicija pomogne nekome ko gleda. I evo, ipak sam uspio završiti video u zadanom vremenu, tako da vidimo se u sljedećem. Bok!